i Dženan i Nadin i Advija su bošnjaci. Politička elita okupljena oko SDA tvrdi da je istraga protiv Novalića atak na bošnjake, ali zaboravljaju da su bošnjaci i Fikret Hođić i Fahrudin Salak. Jasno je da se radi o odbrani pojedinca, a ne cijele etničke grupe. Da nije tako, tužilaštvo KS, kojim rukovode bošnjaci, riješilo bi brojne slučajeve. Među njima je i slučaj Dženana Memića. Ovo tužilaštvo, za koje porodica Memić tvrdi da radi po nalogu SDA i porodice Budnjo, dva puta je neuspjelo dokazivalo da je Dženan Memić poginuo u saobraćajnoj nesreći. Dva puta je kantonalni sud odbacio optužnicu jer nije bilo dokaza da se radi o saobraćajnoj nesreći. SDA tada nije govorila da su napadnuti bošnjaci. Sestra Dženana Memića i zastupnica u Skupštini kantona Sarajevo Arijana Memić oštro je reagovala na izjavu Bakira Izetbegovića. Za buku kaže da se njena porodica četiri godine bori protiv korumpiranih pojedinaca iz pravosudnog sistema. Više od četiri godine nastojimo dokazati da je naš Dženan ubijen, da nije stradao u saobraćajnoj nesreći, kako tvrdi tužilaštvo KS nismo doživjeli da se Bakir Izetbegović oglasi, izvrši pritisak kakvom svjedočimo ovih dana, zatraži procesuiranje odgovornih za smrt moga brata. Podsjetila Bejha javnost da se moj otac, na sugestiju dugogodišnjeg novinara, obratio gospodinu Izetbegoviću, bio kod njega na sastanku. Međutim, on se nikada nije oglasio povodom našeg slučaja. Njegova izjava je uvreda za našu porodicu. Državni udar na Bošnjake disio se onog trenutka kada je režim u svoje skute sakrio ubice našeg Đenana Memića. Mi četiri godine slušamo kako institucije države treba da rade bez pritiska svoj posao i da trebamo imati povjerenja u tu žilaštvo, ogorčena je Memić. Njena porodica je skoro 20 puta izlazila na ulicu tražeći odgovorne za smrt člana svoje porodice, ali niko iz SDA im nije pružio podršku.